U vijestima u pola sedam pogledajte. Podgorička skupština u našim udžbenicima istorije. Šta piše o događaju koji nakon stotinu godina dijeli Crnu Goru? Crna Gora već dvije godine nema budžetskog inspektora koji je prva linija kontrole trošenja novca građana. Vlada raspisuje konkurse, ali se niko ne javlja. Završetak stanova za prosvjetare u Budvi kasni već godinu i po, a kraj radova se ne nazire. Ima li rješenja za ovu sagu? Više o svemu u pola sedam.